Đakovački osječki nadbiskup Monsignor dr. Đuro Hranić u svojoj se božićnoj poruci osvrnuo na problem teške demografske situacije, posebno u Slavoniji, te upozorio na nedostatak solidarnosti i dijaloga, izrabljivanje i ponižavanje radnika, na problem odlaska i iseljavanja mladih zbog besperspektivnosti, nezaposlenosti i siromaštva. Odbijajući Boga, mi zatvaramo svoja vrata, srca i bližnjima, osobito siromašnima i slabima. A posljedice toga tako su očite, od zatvorenosti daru života i teške demografske slike naših sela i gradova, u Slavoniji, ali i po čitavoj domovini, do osjećaja nesigurnosti, nedostatka solidarnosti i dijaloga, što nadalje pogoduje korupciji, iskorištavanju tuđega rada i bezosjećajnosti spram onih koji su prisiljeni raditi i nedjeljom, sve do problema odlaska i iseljavanja mladih zbog besperspektivnosti, nezaposlenosti i siromaštva. Nadbiskup Hranić naglasio radosnu vijest. Božja ljubav veća je od naše zatvorenosti. Božić nam nosi istinu da se Bog utjelovio, da se nastanio među nama ljudima, da se dogodio prodor njegove ljubavi u našu zatvorenost, u naše odbijanje i povijest, da je Bog sišao s neba na zemlju, u naš život i u našu životnu stvarnost, jer unatoč svemu On ostaje vjeran svoje ljubavi prema nama ljudima. A požeški biskup Anton Škvorčević u svojoj se poruci dotaknuo istinskog značenja Božića usporedo s onim što nudi izvanjski svijet kroz svjetla i brojne adventske sajmove u gradovima. Božić nam doziva u svijest da se u lutanjima suvremenim mrakom nije ugasilo naše hrvatsko svjetlo, Isus Krist, koji je sebe ugradio u naše postojanje, te već 14 stoljeća prisutan među nama. On nas poziva da mu se obnovljenom vjernošću približimo, kako bi nas snažnije obasjao, međusobno povezao u zajedništvo ljudskog poštovanja i dostojanstva, sloge i mira, zauzetosti oko onoga što je za istinsko dobro pojedinaca, obitelji i cijeloga društva. Vrednujući život kao Božji dar, nastojimo poštivati i pomagati svakog čovjeka u njegovoj posebnosti, bez obzira na rasu i nacionalnost, vjeru, bolesnog, starog, siromašnog, ovisnika, ugroženog na bilo koji način, jer to je antropologija Božića, kazuje biskup Škvorčević, čestitajući Božić svima, a posebno Hrvatima raseljenim diljem svijeta. Želio bih im reći da ne postoji daljina među nama od kad se rodio Isus Krist. On je, kao Sin Boži, premostio svaku daljinu koja boli i prisutnost njegova u našim srcima postaje naša međusobna blizina. Stoga želim svima onim Hrvatima diljem svijeta u inozemstvu da se osjete na svoj način kod kuće, da se osjete blizu i onima koji su im u domovini, baš po toj blizini Isusovoj u njihovoj obitelji. Od srca želim i molim da u svima vama, napose po redovitom sudjelovanju na nedjeljnoj svetoj misi, bude trajno živa Isusova ljubav, koja našoj prolaznosti daje čvrstinu, a smrtnosti besmrtnost, te pomaže vrednovati život s Božjih polazišta i za njega se zauzimati u obitelji i društvu.